i da vam kažem, ja ovdje u Rudaru se nešto čudno dešava. Prvi put u Rudaru je sve na vrijeme, svima sve obezbijeđeno, sve ispoštovano. Evo i svjedoci su ovih dvojica igrača. Od prvog dana, 15. januara, 16. prozivke, znači igrači, Rudaru dobivaju unaprijed plate. Sve premije koje su zaradili bivaju istog momenta poslije utakmice. Ovdje mi malo fali motiva kod igrača. Znači, ja mislim da je sve do njih, da oni mogu puno više, trebaju više. I ja mislim, oni su ti koji donose nama radost i sreću ovdje. Ja i ovim putem molim da nam u nedjelju pokažu da su oni ovdje glavne zvijezde, da su oni alfa i omega ovoga sve, da su oni u prvom planu, u drugom planu je stručni štab, u trećem planu je uprava. Mi kao uprava smo sve im obezbijedili. Znači, molim ih još jednom da u nedjelju pokažu da znaju igrati fudbal, da igraju srcem i dušom za grb ovoga kluba i ovoga grada. Nije nam se postiglo što smo zamislili. Moja ideja je bila, mi bi sad bili među prva 3 gore, mi bi se borili za premijer ligu, kako smo pričali ovdje i šefova i predsjednika kluba i sve. Znači, ta nesretan poraz u Gabeli, pa suđenje loše protiv Čapljine ovdje, jednostavno krađa, kako to zove, krađom u Metal Legu i istih sudija. I naš sam predsjednik kluba molio da se obrati Savezu, krajnje je vrijeme da se otvori oči. Jer prvih 5 zakuhava Savez, zadnjih 5 zakuhava Savez. Znači, jer i 5 od 10 do 5. mjesta mogu trpiti. Zašto to trpimo? Ovaj klub je 14. godina u prvoj ligi. Jedini klub koji ima najviše odigranih utakmica u prvoj ligi. Jedna istorija, svi ispadnu, vrate se, dođu premijer, ispadnu. A Rudar ne, to je tako. A mi zacementirani ovdje. Mi stojimo zacementirani ovdje i znači, molim još jednom igrače da ovdje da pogledaju u subotu, vjerovatno najveći tražiti od šefa da ih pusti na IC7. Biće u karantinu sad. U karantinu da pogledaju. Molim igrače, njihova je šansa da zarade pare ovdje. Znači, stojim ja i predsjednik iza toga. Znači, evo do sad su igrači izgubili 1.500 maraka, čistih para na premiju. Imali su premiju u Gabeli 600 maraka, u Goraždu 300, u Metal Legu 300. Izgubili su ovdje protiv Čapljine premiju. Razumiješ, to su njihove pare. Razumiješ? I molim ih da uzmu im pare. Ne moraju oni igrati za našu ljubav, nek igraju za novac. Nek budu plaćenici. Jel' tako Ivo, slažeš se? Znači, niko njih ne voli da igraju džaba, nego za premiju. Evo. Da nam se posrećno u Gabeli, u Goraždu i ovdje mi sad sasvim drugu priču igrali. Premije bi otišle gore, naši bi apetit porasli sve. Znači, volio bi da igrači nedalje pokažu, igrači Rudara koji znaju i hoće, ali mogu. Samo znači da nedalje spoje srce, dušu, volju i ovo sve za grb Rudara i da rezultat neće izostati. Toliko od mene, hvala.